Prije nekoliko dana sam, jer druge nije bilo i objasnio sam zašto, pokrenuo postupak razrješenja ravnatelja Vojne sigurnosne agencije, general bojnika Ivice Kindera, zbog uočenog niza nepravilnosti, nezakonitosti i tako dalje u radu djelatnika službe skoro svih razina. Rekao sam, objasnio sam da to nisam napravio radosno, takve stvari nikad ne radite s radošću. Međutim, teret argumenata i dokaza koji sam vidio u izvanrednom izvješću o provedenom izvanrednom nadzoru koji je proveo Ured vijeća za nacionalnu sigurnost, nisu mi ostavili drugu opciju. To se mora napraviti. O tome mogu reći i u kojoj riječi više, jedino to nije više osobno ravnatelj službe, ali jesu ljudi ranga ispod, ljudi koji mu izravno odgovaraju, koje je osobno postavio i koji za to u stvari nisu odgovarali. Sve ovo mi znamo već neko vrijeme. Znaju moji najbliži suradnici, pitanje glasi što su radili u tom razdoblju ljudi iz vlade, koji to također znaju. Što je radio ministar obrane? Jer Vojna sigurnosna agencija je na neki način dio tog sustava, na kraju krajeva ministar obrane iz nekog razloga, o tome također možemo razgovarati, ali on predlaže ravnatelja Vojne sigurnosne agencije. Ravnatelj Vojne sigurnosne agencije kao cijela agencija živi i radi u tom prostoru i dnevno se susreću. Dakle, ministar tu nije napravio ništa. Međutim, tu imamo i koordinaciju nacionalne sigurnosti, na čijem čelu je potpredsjednik vlade i njegov stranački kolega i prijatelj, potpredsjednik vlade i ministar branitelja Medved. Dakle, nama ovo nisu nepoznate stvari. Morao sam na kraju ovako reagovati. Ovo govorim za uvod. Nakon što sam to učinio i poslao dopis premijeru, koji zajedno sa mnom jedini može razriješiti ravnatelja te službe i one puno veće i važnije službe, a to je sigurnosno-obavještajna agencija, i samo tako i nikako drukčije, odnosno to razrješenje potpisuje premijer i nakon toga predsjednik Republike. Slušao sam vrlo pozorno, jer je stvar vrlo ozbiljnom pitanju se radi, što je rekao premijer, i onim što sam čuo ne mogu reći da sam zadovoljan ili nezadovoljan, možda nisam dobro shvatio. Dakle, predsjednik vlade je rekao, tu ću ga interpretirati, uvjeren sam potpuno točno, da razlozi za odlazak ravnatelja službe postoje. Godinu dana prije isteka mandata. On je imenovan 2015. godine, dok sam ja bio premijer. Dakle, bio je prijedlog mog ministra Kotromanovića. Mandat mu je produžen, odnosno dobio je još jedan mandat 2019. godine, u jesen, za 4 godine. I to je definitivno i konačno trebalo isteći za godinu dana, nakon čega više ne bi mogao biti produžavan i ta osoba više ne bi mogla raditi taj posao, dakle ona bi s tog položaja otišla ovako i onako. Neovisno o tome, je li izabran njegov nasljednik ili mjesto, potpuno ne. Dakle, mjesto može biti prazno. Nije dobro kada je prazno, ali može biti prazno. Premijeru je očito bitnije da to mjesto bude popunjeno i da sada u ovom razdoblju smisla nekog kandidata, da me o tome vjerojatno obavijeste preko medija i da mi pošalju dopis bez prethodnih konzultacija, u očekivanju da to valjda u strahu od nečega na brzinu potpiše. Koji drugi zaključak daje izvučenstvo? Znači, Vojna sigurnosna agencija kao valjda stup nacionalne sigurnosti, a ne jedan od stupova ili stupića, kao što su na razna zapovjednička mjesta u vojsci koja već godinu danas zjape prazna i nikom ništa, ne može ostati bez čelne osobe za čiji odlazak razlozi postoje i to jučer. On će čuvati to mjesto kao grudu pri srcu, dok ja ne pristanem na prijedlog koji će mi poslati Banožić i Plenković. Meni to ne zvuči normalno, zato što nije. Dakle, o pitanju nasljednika general bojnika Kindera, za čiji slučaj mogu samo izraziti žaljenje, tako je. O tom pitanju možemo i razgovarati, i razgovarat ćemo samo u okviru rješavanja cijelog paketa pitanja, imenovanja na visoke položaje koji oružanim snagama zjape prazni već godinu dana, zato što ministar naprosto misli da to može. To premijer nije primijetio, njemu to potpuno nepoznato.
Dakle, godinu dana se ponaša i pravi se mrtav, kao da neke od najvažnijih ili važnijih pozicija u oruženim snagama nisu prazne, zato jer to tako njegov ministar hoće, on se može imati. Prije godinu dana je ministar najurio hicem u leđa iz karabina kao krivolovac iz Busije, zapovjednika nečega što se nekad zvalo garda, i sad je garda, to je počasno zaštitna bojna, brigadira Burčula, zato što mu se nije sviđao. Otjero ga u penziju. Analogija je da bih ja sad to mogao napraviti sa Kinderom, ali neću. U tome se razlikuje. Dakle, želim časan razlik. Čak i za one za čiji ostanak nema nijednog razloga. Burčul nije zgrešio ništa. Najurin je, kaže, pucnje krivolovca i šipraže u leđa. Pa da puca na lijepa, na čovjeka. I od tada se pravi lud. To je istina. Brigadir Burčul je nekoliko mjeseci kasnije potražio pravdu na upravnom sudu. Sud je u roku od pola godine presudio njegovu korist, ali naravno u Hrvatskoj možete ovako hladno odmahnuti na presudu suda i nikom ništa. Ni pravde, ni povjerenja u sustav. Naprosto zato jer HDZ to valjda može. Taj čovjek i dalje čeka pravdu. I ako neko misli da sam od toga odustao, ne misli. Ne samo to, nego od tada i mjesto zapovjednika počasne zaštite bojne, koja prije svega ima svoj posao ovdje, oko vrhovnog zapovjednika, a tek onda ima ceremonijalu za širi državni vrh, je pitanje koje njih valjda ne zanima. To mjesto moramo popuniti. O tome neće odlučivati HDZ, ne Bandić. Ali bez suglasnosti ministra ne ide. Ako je ministar predsjednik HDZ-a ne ide kod sebe tamo u lovištu, on to može. Nije mi drago što se dogodilo ovo sa vojnom sigurnosnom agencijom, to se dogodilo, ja sam morao reagirati, ali kad se već dogodilo i kad sam vidio kako bi gospoda htjeli začepiti bužu, da to sve fermamo na brzinu, moja poruka je, gospoda, imamo puno ozbiljnih tema za raditi u oruženim snagama. Niz mjesta koje meni kao vrhovnom zapovjedniku ne dopuštaju šutnju i da preko toga pređem tek tako, pozivaju na ozbiljan razgovor. S onim tko odluče, to nije Bandić. Prema tome, VSO-a je već trebala imati upražnjeno mjesto ravnatelja. General o kojem se radi ne želi dati ostavku. A samo da vas podsjetim. Ovdje se ne radi o nekakvom hirovitom, zlorabljenom postupu inspekcije kakav je ministar prošle godine pokrenuo protiv načelnika glavnog stožera Roberta Kranja. Sjećate se toga. Dakle, negdje pred godinu dana, prvo je Banožić, koji za to nema nikakvu ovlast, niti utemeljenje, ni po zakonu, ni po ustavu, tražio ostavku načelnika glavnog stožera. To si joj dopustio, da kaže. Onda je na njega napuškao inspekciju, internu inspekciju Ministarstva obrane, koja nije nadležna za načelnika glavnog stožera. Svejedno postoji je tamo da se razmije. Dakle, to nije bila inspekcija poput ove koju je proveo Ured vijeća za nacionalnu sigurnost u VSO-u. Izvanredna temeljem zakona, izvornih ovlasti i dužnosti koje imamo. To je bilo ministrova privatna priča. Idite tamo i utvrdite nezakonitosti načelnika glavnog stožera. Te navodne nezakonitosti, naravno, nisu imale nikakve veze s financijama. Dakle, ne novac, nego naprosto ja sam tu glavni, vojska me ne sluša, rade po napucima i naredno moj predsjednik. Oni su se vratili i to izvješće je, bez obzira što je u stvari bespredmetno, u sadržaju bilo sve suprotno od onoga što je ministar htio da u njemu bude i kakve je naputke preko medija dao. Za nagradu glavnog vojnog inspektora je skoro smijenio, odnosno pred mirovinom mu je dao ponižavajuće nisku ocjenu za godišnji rad. Inače, lakrdija je da ministar ocjenjuje jednog general pukovnika pred mirovinu, ali to je tako. Njegova karijera generalska je tako već pri kraju, htio ga je poniziti. Dakle, tako se ponašalo prije godinu dana, a ovako sad. Ovo je stvarna inspekcija, ona je zakonska, ona je nadzirala trošenje novca i sustav krađe novca i sredstava za posebne namjene vojno-obavještajne agencije, koji se nastavio po istom obrascu kao prije 10 godina, samo to više ne radi predstavnik, odnosno ravnatelj, nego to rade njegove prvi suradnici. I ona to žmiri. I kaže, ja sam pošten čovjek. 15 godina sam, što predsjednik stranke, vlade, svega, nečega,
još i više u visokoj politici, nikada za sebe nisam rekao da sam pošten čovjek. I uvijek kad se to pitanje postavi, ja kažem, ja o tome ne mogu govoriti. Ja ne mogu reći da sam ja pošten čovjek. To možete reći vi. I biti u krivu ili u pravu. Ja s tim moram živjeti. Tako da i onima koji se brane time da su pošteni ljudi, ja mogu slegnuti ramenima i reći možda i jesu, ali radi krivi posao.